Gozdnevnika je Mladen Ivanković-Lijanović, predsjednik Narodne stranke Radom za boljitak. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospodine Lijanović, evo danas ste razgovarali sa predsjednikom federacije. U priopćenju nakon sastanka se navodi da je protekao bez konkretnih rješenja, ali da učesnici ocjenjuju susret uspješnim. E sad, nema rješenja, a sastanak uspješan, je li bilo nekih dogovora? Pa u suštini, što se tiče Narodne stranke Radom za boljitak, to je bila podrška predsjedniku federacije da očuva dignitet institucija Federacije Bosne i Hercegovine, dakle da institucije rade po ustavu i zakonu, i s tog aspekta mislim da je danas data potpora i zbog toga mislim da je uspjeh sastanka na taj način bio zadovoljavajući. Kakvi su konkretno zahtjevi nove parlamentarne većine? Pa nova parlamentarna većina, njihovi su zahtjevi jasni, odnosno četvorka, kako sebe zna nazivati, jasni su njihovi zahtjevi za smjenu vlade federacije. Međutim, za to se još očito nisu stekli uvjeti i niko ne priječi smjenu i rekonstrukciju, kako oni je znaju nazivati, to nije problem. Međutim, problem je u tome da se to ne može vršiti sa ulice, ne može se vršiti nikakvim pritiscima, taj proces se može raditi po ustavu i zakonu, i tu prije svega mislim na predsjednika federacije koji je do sad istrajno radio i očuvao dignitet, dakle da se radi po ustavu i zakonu, a ne da se ispunjavaju nečije želje. Kada je u pitanju stav Narodne stranke Radom za boljitak, mi smo jasno danas i naglasili da bez obzira na želju četvorke, dakle i ta želja nek se ostvari na ustavan i zakonit i legalan način, ali to ne priječi da sadašnje izabrane institucije, kao što su parlament federacije, dakle zastupnički dom naroda i vlada federacije, ne rade svoj dio posla. Jer kao što je poznato, više od 80 zakona sada stoji na čekanju u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, što nema razloga. Posebno trpi gospodarstvo, dakle velika nezaposlenost, gospodarska kriza. U vladi federacije imamo preko 100 dokumenata koji čekaju na ovjeru, koji čekaju dakle zaključci i odluke koji je upravo potrebni u današnjem momentu da se radi. Međutim, očito to se obstruira, vrši se pritisak da se izmijene neke stvari koje van ustava i van zakona ne treba da se radi. Razgovarat ćemo dijelom i o tome. Međutim, evo, vaša stranka je predlagala vladu nacionalnog jedinstva. Na koji način bi se birala ta vlada i jeste li računali koliko bi kome pozicija u toj vladi pripadalo? Pa to je u početku, odmah u startu gdje smo mi bili. Dakle, zbog izuzetno teške ekonomske, prije svega ekonomske situacije i kompleksnog ustroja Federacije Bosne i Hercegovine, i u startu smo znali da neće to ići tako kako je četvorka zamislila i kazali smo da je u redu da svi na neki način povučemo korak natrag i da kažemo da napravimo jednu vladu narodnog jedinstva. To je bio naš zahtjev u početku, a na taj način, dakle na osnovu izbornog rezultata, oni koji žele da prave, da uđu u izvršnu vlast, dakle, na osnovu izbornog rezultata, da se toliko dobiju i izvršne vlasti. Je li ta ideja prošlost ili još uvijek otvorena opcija? Dakle, mi smo to u startu zagovarali. Što se tiče nas, mi nemamo ništa protiv te ideje da se oko to ideje i dalje nastavi razgovor. Da se od njoj ozbiljnije raspravljalo? Pa očito da četvorka do sad to nije akceptirala. Dakle, nisu bili za to. Ne znam da u toj na četvorki da odluči šta dalje. Ovo ste spomenuli, evo ja ću vas pitati koji projekti konkretno nisu realizirani zbog blokade u radu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Evo, kad je u pitanju i vlada i parlament. Dakle, imamo u parlamentu, kao što sam kazao, na primjer, zakon o električnoj energiji, zakon o obnovljivim izvorima energije, zakon o uporabi obnovljivih izvora energije i kogeneracije. Konkretno, dakle, tih zakona ima X koji nisu donešeni u vladi federacije. Dakle, konkretno imamo i program vlade federacije što tiče našeg ministarstva za program poljoprivrednih poticaja. Dakle, nije donešena, već imamo, ulazimo praktično u treći mjesec gdje smo sve trebali donijeti program na koji način će biti utrošak sredstava. Vlada, nažalost, ne radi. Očito da tu treba da se pokrene inicijativa da vlada radi, parlament da radi, kako ne bi stali ovi svi projekti. A kako će vlada funkcionirati sada, evo, nakon što je parlament izglasao nepovjerenje? Pa dakle, vlada nije završila proces da je se izglasano nepovjerenje. Vlada jest u takozvanom tehničkom mandatu. Međutim, taj termin tehničkog mandata je termin, međutim, nitko ne priječi vladi i uopće se ne krši ni zakon, ni ustav da vlada radi svoj dio posla, sem što je parlament na prošloj sjednici prekršio ustav i zakon, kao ingerencije izvršne vlasti,
dao zakonodavno, što nije dobro i što, dakle, parlament očito, parlamentarna većina da je četvorka koja sebe zna nazvat da ima parlamentarnu većinu, očito da nema parlamentarnu većinu da uradi ono što su na kanu. Gospodin Ilijanović, kada će biti po vama završena kriza, odnosno da li će biti još jednom propuštena šansa za napredak ka Evropskoj uniji i aktivaciju MAP-a? Nažalost, evo, to su pitanja na nivou države Bosne i Hercegovine, šestorka koja već po neki put obećava da će to ispuniti, nažalost se to ne ispunjava. Ja sam za to da se proces vrati u institucije vlasti. Ne može četvorka ili šestorka sastavati se po restoranima i neko obećava, lažna obećanja davati, a da se u procesu ništa ne radi. Dakle, treba vratiti proces u institucije vlasti, odrediti rokove i oni koji su zaduženi da te rokove ispunjavaju, nažalost, postajemo neozbiljni pred narodnom zajednicom, posebno kada je u pitanju šestorka na nivou države, gdje očito imamo zastoj, i kada je u pitanju vojna imovina, i kada je u pitanju, dakle, mapa puta prema NATO, i kada su u pitanju evropske integracije. Gospodine Ilijanović, hvala vam lijepo za gostovanje u Dnevniku TV1. Hvala i vama. Molim lijepo.